član borca Ranko Velimirović je presudio Banjalučkom klubu. Nakon tri izjednačene četvrtine u kojima su se ekipe smjenjivale u vojstvu, Velimirović je u posljednjoj rješio pobjednika. Prvo je donio trojkom najveću prednost gostima, 72-61, a zatim je pogodio još dvije trojke kada su domaći prišli na 4 poena za ostatka i uspješno je realizovao slobodna bacanja nakon tehničke greške klupi borca. Trener Drago Karolić smatra da je 15 prodatih lopti u prvom dijelu presudilo pobjednika i da se protiv iskusne ekipe Mladosti nije smjelo ući u egal završnicu. Dozvolili smo Mladosti dosta lakih poena iz tih prodanih lopti. I onda ušli su u drugo poluvreme gdje je Mladost mnogo iskusnije igrala, znala da kazni naše svake loše situacije u odbrani. U napadu smo imali neku kreaciju, međutim u posljednjoj četvrtini nismo imali strpljenja da odigramo kako treba, pogotovo na minus 5, čini mi se 3 minute 40 do kraja gdje smo imali napad, gdje smo morali mnogo pametnije igrati prema košu. Nismo iskoristili čestitke Mladost na zasluženoj pobjedi, na nama je da se konsolidujemo. Mladost je ovim triumfom napravila veliki iskorak ka vrhu i plasmanu u Ligu za šampiona. U drugom poluvremenu da zaustavimo prije svega u zadnjoj četvrtini Kastratovića koji je odigrao fantastično i mislim da smo uspjeli smo da pobjedimo, ajde da kažem, i pogodcima za 3 poena Velimirovića, da se odlijepimo. Uglavnom mislim zaslužena pobjeda u ovom meču. Najefikasniji u timu borca bio je Darko Kastratović sa 28 poena, dok su u pobjedničkom timu Mladosti najbolji bili Ivanica 24 te Velimirović sa 19 poena. Borac već sutra igra protiv Zrinskog u Mostaru od 18 časova.